Još jedna priča hrvatskog apsurda. Stanari zgrade s dvorištem u Šibeniku odlučili su zabraniti drugima parkiranje, kako tvrde, na svom vlasništvu. Susjedi koji se koriste tim pristupnim putem i parkiralištem 30 godina s time se ne mire. Situaciju dodatno komplicira to što će se na zemljište uknjižiti grad Šibenik. Nemir se uvukao u gradsku četvrt Krvavice. Zbog nedostatka parkirališnih mjesta krenule su optužbe i svađe. Ako su bili ljudi, onda su mi mogli imati cedulju: gospodine, nemojte se više parkirati, ovo je privatni parkplac, a ne meni nožom gumu isparati. Optužbe su uzajamne. To se nama događalo, znači to je mogao doći bilo ko napraviti nekome jer se zamjeri, ali nemam pojma šta. A sve je počelo zbog parkirališta koje su svi koristili. Čak su napisali da to samo za stanare ove zgrade, mada ima tu još dvije susjedne zgrade koje se parkiraju od uvijek. Nismo ništa lagali, nismo kome šta uzeli, ali jednostavno mentalitet je naš takav da, što je jedan gospodin tamo reka, znam ga već dugo, kaže ja sam tu parkirao prije 30 godina. Zgrade su nekoć tako građene da računaju na taj prilaz i to im je jedini pristup za invalide. Ja ne smijem niti uzaskala, niti ni zaskala, niti uzbrcu, niti ni zabricu. Ja imam oba dva kolina koja moram stavljati proteze. Vlasnici zemljišta ne žele im zabraniti prolaz kao što je učinjeno u ulici Mandalinskih žrtava, nego žele, kažu, koristiti vlastito parkiralište, što im je onemogućeno ako se drugi ondje parkiraju. Mi ne želimo stavljati zidove kao što su stavili oni, onemogućiti pristup, želimo samo uvesti reda da se zna da je to privatan parking. Tako i piše. Parking je pod česticom zgrade. I mi nemamo dovoljno, znači 40 je stanara, 40 je stanova, parkingih mjesta možda ima 28 do 30, sad gore doli 2 više. Znači ni mi nemamo. Zbog konflikta neki su potražili pomoć grada, a tu tek nastaje novi problem jer će grad postati vlasnikom zemljišta. Zakon o cestama kaže do 2011. godine sve što je u naravi bilo prometnica, da se na temelju tog zakona jedinica lokalne samouprave može knjižiti, odnosno mora knjižiti. Uknjiženi stanari tome će se, kažu, oduprijeti, no bez obzira na ishod i vlasništvo opet ostaje golemi problem nedostatka parkirališnih mjesta u cijelome gradu. Vladajući vide rješenje dijela problema dogodine s novim parkiralištem na Vidicima.